svi koji su u raju, oni su sveci. Koliko, hvala Bogu, svetaca imade. I to su najveća većina, tu su milijuni nepoznatih svetaca. I majki i očeva, i bolesnica i bolesnika, i djece i odraslih, i ne znam nija u kakvim okolnostima, siromaha, siromašica, ne znam nija, sve. Njih ti slavimo. I papa Benedikt XVI, to je posebno naglasio kad je govorio o svecima. Crkva slavi ove nepoznate svece. Jer mi mislimo samo, važno je da bude proglašeno. Neka bude, sveci kalendara su reflektori. Malu svječicu nećeš staviti tu ispred na trg, neka svjeća. Šta svijetliti malo? On može osvijetliti nešto, ma neće niko staviti, odnosno još ako je od voska, pa će ga zgasiti vjetar i tako dalje. Nego velike svježe, velike reflektore, evo sad i ovdje, ovi pale, ovo su jaki reflektori, jel tako? Pa neka svjetle. To su znači putokazi, jel tako? Nama svima poticaj i pomažu nam, oni mole za nas, jesu? Tu su jaka svjetla. I crkva ta jaka svjetla stavlja na raskršća, neće svako metar staviti, ne? Neće smetati, neće moći ne dignuti oči prema nebu. Odmah mu nekakvi reflektor u oči udari. Na raskršća, važno, od vremena do vremena, a on može gledati svijet i druge, ne samo reflektore. Jer tako? I da on može biti reflektor nekome drugome. Jer ako svi samo reflektori veliki se vrednuju, onda opet siromah je jedan uvijek negdje u kutu zavačen. Dakle, crkva želi potaknuti, što je i Vatikanski drugi Lumen Gentium u konstituciji o crkvi naglasio. Svi su pozvani na svetost. Svi. Niko nije isključen. A netko je u onoj anketi rekao, pa mogli bi doći u nebo. Bog poziva sve u nebo, sve. Zašto ne dolaze? To su druga pitanja.